ovom prekrasnom kaštiljcu i to obnovljenom u Kaštel Gomilici večeras je po peti put, sad možemo reći jubilarno otvoreno kreativno kaštelansko proljeće. Prije 5 godina krenuli ste sa pričom o ulici Crljenka. Mnogi vas nisu razumjeli o čemu vi to pričate, a danas je imamo. Ona je tu. Naravno, svake godine će se nešto nadopunjati, ali ona je tu, tu je Crljenak, tu je gastronomija i svake godine sve veći ovaj event. Vrlo sam zadovoljan što ovo svi zajedno, pa i vi ste primijetili da postoji ta priča o kreativnoj ulici, ulici Kaštelanskog Crljenka. Krenuli smo, evo, 2017. baš u ovom dvorcu ovdje. Nije bilo ni prozora, nije bilo ništa Pluvale Vitar i mi smo to odlučili predstaviti ulicu Kaštelanskog Crljenka. Uistinu nismo ni mi znali kojim putem će to ići, ali evo danas je ta ulica, čini mi se, na domak toga da bude platforma za sveukupni razvoj grada Kaštela, posebno za razvoj kreativnih industrija, razvoj poljoprivrede, proizvođača hrane, razvoj turizma posebnih interesa. Što ove godine imamo novo, a svake godine ovaj događaj upotpunite nekim novim događanjem? Evo, samo po sebi ove godine se nametnilo to da slavimo 15 godina Bonkulovićkog veleposlanstva Istre u Dalmaciji, Dalmaciju u Istri. To je ovako jedna specifična stvar. I zajedno, kako su ljudi uključili u ovu kreativnu ulicu od malo prije, uključili su se sa novim programima. Imamo novi program Đardin čitanja koji će se protezati kroz sve tjedne. Tako da onda imamo sada već i lijepu riječ, imamo dobru spizu i imamo vrhunsko vino. A što se tiče vrhunskog vina kod Crljenka, imamo ovu godinu, predstavljamo film o Crljenku, predstavljamo bajkovitu priču o Crljenku, ilustriranu priču. Predstavit ćemo multimedijalni muzej, odnosno virtualni muzej Crljenka i predstavit ćemo pute Crljenka za koje imamo dokumentaciju, već je tu kod mene. I ispričat ćemo, znači i dalje nastavljamo priču o Crljenku i ciljamo na Zim Festu na jesen i to je to. Prije punih 5 godina kada je startala ova manifestacija pričali smo ona će biti dobra ili će produžiti turističku sezonu. Međutim, evo danas živimo u Kaštela 365 dana manifestacija i zima i ljeto i proljeće i jesen stalno se nešto dešava. Ali evo, danas smo ovdje u proljeću i otvorili smo peto kreativno proljeće. Tako je, mi jesmo danas otvorili peto kreativno proljeće, ali zapravo ono je već počelo aktuelno već prošli tjedan i cijeli prošli tjedan smo imali nekakva događanja vezana za gastroradionice koje je provodio naš kuhar Antonišević u srednjoj školi Braća Radić. I ja, u svakom slučaju, jako zanimljiv i edukativan tjedan. A ono sve što je nekako vezano za hranu i piće, što nam je osnovna ljudska potreba, a kad je to i kvalitetna hrana i fantastično piće, odnosno Crljena kaštelanski, onda je to jedan poseban doživljaj. Zapravo, kroz ovih 7 tjedana, iako su oni tematski i nisu isključivo vezani za hranu i piće i taj vid turističke i ugostiteljske ponude, nego su vezani i za kulturne i kreativne industrije, i za kaštelanski praznik cvijeća, dakako i za gastronomiju, ali i za kaštelanske pute, i za filmsku glazbu, i za filmski tjedan. Dakle, različitih tema će biti, ali će one uvijek biti na jedan način i povezane sa gastronomijom, tako da evo, koristim prigodu pozvati sve naše i sugrađane i goste, a i naše prijatelje iz drugih gradova i općina u okolini da prate naše objave, jer će sva događanja biti i zanimljiva, a i vezana za gastronomiju i za najbolje vino na svijetu, kaštelanski Crljenak i našu kaštelansku gastronomsku priču. Evo nas u domovini čuvenog američkog Zinfandela, to je našeg Crljenka kaštelanskog. Upravo on bio inspiracija za ovo događanje, ali on je inspiracija mnogim fureštima da dođu upravo ovdje u našu prekrasnu Dalmaciju, da degustiraju naša vina, da probaju naša jela i da vide sve što mi možemo ponuditi. A tako je. Ali kaštelanski Crljenak se treba promovirati i više od ovoga, jer mi mislimo svi da znaju šta je kaštelanski Crljenak i da znaju cijelu priču, međutim, što više putujem po svijetu i po sajmovima, vidim da dosta ljudi nema tu informaciju i stoga sam posebno ponosan na zadnju našu prezentaciju prije COVID-a 2019. u New Yorku, gdje je gospođa Nada iz Kaštela, ja, gdje smo prezentirali i podijelili boce kaštelanskog Crljenka među Amerikancima koji su bili oduševljeni sa samom pričom i mislim da tu priču treba uvijek pričati iznova,
i to se vidi po broju Amerikanaca koji dolaze u Kaštela i ne samo Amerikanaca, dakle i drugih vinoljubaca iz cijeloga svijeta koji žele doći u Kaštela, vidjeti kako se radi crljenak, vidjeti i okusiti to izvanredno i vrhunsko vino. Dakle, to je samo jedan od brendova Kaštela, da ne govorimo o maslini i da ne pričamo o nekim novim brendovima kao što su Game of Thrones. I naravno, ova velika priča o manifestacijama što radi Klaster Zora, turistička zajednica i grad Kaštela, mislim, cjelogodišnji turizam, tako reći, promocija brendova u Kaštelima, kreativno proljeće, fantastična priča. Ova manifestacija punih 7 tjedana promovira ono što vi vrijedno radite cijelu godinu, a to je pazite i mazite svoje vinograde da bi na kraju dobili taj nektar u čaši zbog kojeg smo svi mi ovdje. Koliko pomažu ove manifestacije i jesmo li u ovih 5 godina uspjeli uzdići to na jedan novi nivo? Naravno da jesmo. Po meni puno pomaže. U biti svaka mala pomaže, pa tako i ovo. Ovo nije baš malo, ovo se već zakotrljalo kao veliko, jel? Tako da jako mi je drago i mi vinari to svi podržavamo i ja mislim da ćemo podržavati i dalje. Koliko su ljudi prepoznali kaštelanski crljenek? Pa sve više i više, sve ga više se traži. Već se od njemu više se i vani širi priča i tako, prepoznali su to ljudi. Koja je onda njegova tajna? Je li ovo kaštelansko podneblje, je li to ovo sunce, more? Je, u svakom slučaju vanje. U svakom slučaju puno ovo da znači ovo podneblje za crljenak. Stvarno se pokazao, svi nas koliko god ima vinara, svi proizvodu vrhunske proizvode.